Štakori i miševi nestaju u 2 minute bez otrova ili zamki zauvijek. Dragi baštovani, kako bi prvi vidjeli svaki novi video, pretplatite se na kanal, potpuno je besplatno. Lajkujte ovaj video kao znak podrške kanalu. Potrebno nam je 1 kašika pšenice, 1 kašika grožđica, 1 kašika suhog kvasca, 1 kajka riže, 1 kajka brašna, građevinski gips ili cement 1 kašika. Smjesom napunite vrećicu za zamrzivač. Ova metoda privlačenja štakora temelji se na privlačenju mirisom žitarica. Štakori jedu smjesu koja se stvrdne u njihovom želuču, zbog čega brzo uginu. Ova metoda je učinkovitija i brža od, na primjer, korištenja štakorskog ljepila ili kemijskih otrova koji traju nekoliko dana. Ova metoda se može koristiti i unutar kuće i na gradilištu, ali je važno izbjegavati kontakt s vodom ili kišom, jer smjesa može izgubiti svoja svojstva. Preporuča se koristiti ovu metodu na otvorenom kako bi se uklonila mogućnost da se mrtvi štakor skriva negdje u zatvorenom prostoru. Da biste to učinili, napunite male vrećice zamrznute hrane i probušite u njima male rupice kako biste pojačali miris žitarica. Zatim odrežite višak vrećice i stavite je u rupu u kojoj se štakori skrivaju. Uz vrećicu možete staviti malo vode, jer kada štakor pojede ovu smjesu i popije vodu, brže će početi djelovati.